da mi nešto imamo protiv Hrvatske, mi imamo nešto protiv ovakve Hrvatske koja je puna korupcije i koja ne funkcionira i koja stagnira. I u tom smislu smo se zato i uključili u politiku. Međutim, nije, koliko znam, nisam dobio još čestitke premijera, niti smo se čuli, međutim, isto tako jedna od prvih stvari koje bi voljelo da se dogode je sastanak sa predsjednikom vlade, tako da da razgovaramo o ključnim projektima za kojih je nužno partnerstvo između vlade i grada Zagreba. To je prije svega naravno obnova grada Zagreba, međutim to je isto tako i EU projekt Centar za translacijsku medicinu od strane Dječje bolnice Srebrnjak, to je isto tako projekt nove bolnice u Novom Zagrebu. Znači to su sve projekti gdje je nužno partnerstvo između grada Zagreba i države i bez obzira na naše političke pozicije, bez obzira na razlike u pa i u političkim svjetonazorima, bez obzira i na to što smo mi oporba u Hrvatskom saboru, ja očekujem da ćemo na korist građana dobro funkcionirati sa vladom i sa državom. Među tim sastancima će svakako prvima biti vezano za obnovu i sastanak sa ravnateljem fonda za obnovu, isto tako i tražit ćemo i sastanak sa ministrom graditeljstva, tako da, jednostavno to će biti neki prvi zapravo tjedan dana o kojima govorimo, voljeli bi odraditi te sastanke sa pročelnicima, sa gradskim upravama, ali isto tako i sa ključnim institucijama države za koje je nužno da dobro funkcionira partnerstvo vlade i grada.